Dakle, materija izbornih jedinica spada u područje uređenja biračkog prava. Biračko pravo je jedno od temeljnih ljudskih prava, političko pravo. Ustavni sud ga je nazvao neprikosnovenim pravom. Dapače, spomenuje da se radi o kamenu temeljcu višestranačkog demokratskog sustava. Dakle, o materiji koja je apsolutno ogromnog značenja. Nije li najnormalnija stvar da se poštuju svi demokratski standardi u proceduri reguliranja materije, dakle, uključi široka demokratska javnost, stranke pozicije i opozicije i poštuju uobičajeni postupak, a to je izrada radne skupine, imenovanje takve radne skupine, široka javna rasprava za nešto što temeljno će definirati sutra izgled naše vlasti, naše države, naših zakona i naših života. Ovaj postupak smatram nedemokratskim, način na koji se upravo sada odvija izrada budućeg zakona o izbornim jedinicama, pa nije ni važno što ja smatram. Ustavni sud je to jasno rekao. Je li sad osnovana radna skupina, su poštovane? Pa nama to kao javnosti nije poznato. Mi znamo jedino ono što čujemo od vas medija, a to je da službene radne skupine nema, nego da postoji jedna unutarstranačka skupina koja priprema stav jedne političke opcije o izgledu izbornih jedinica. Kao što znamo, Hrvatski sabor ima ljetnu stanku od 15.7. do 15.9. Ustavni sud je dao rok 1.10. ove godine. Znači, radi se o koliko? 4,5 mjeseca, unutar kojih 2 mjeseca sabor ne radi. Kako mi to mislimo riješiti? Ponavljam, radi se o neprikosnovenom ljudskom pravu. Citiram Ustavni sud. Možete da neko drugi? Evo, možete. Prema ono što je do sad poznato u javnosti, što je isturilo iz Ministarstva pravosuđa, vladajući će prihvatiti model demografa Okosa i njegov model izbornih jedinica. On je manje više, već ste sigurno svi vidjeli, debatiran u javnosti. Je li on kao takav ispunjava sve zahtjeve koje je naveo Ustavni sud? Ne ispunjava. Prste, moram vas malo djelomično demontirati, jer koliko smo mogli pročitati, dakle to je jedino što imamo u ovom trenutku što pišu mediji, vladajuća stranka nije u cijelosti prihvatila model gospodina Pokosa. U jednom dijelu ne. Dakle, kriterij birača koji je sada u definiranju izbornih jedinica, profesor Pokos nije prihvatio. On je dakle predložio model da kriterij pri izdavi izbornih jedinica, pri utvrđivanju jednakog biračkog prava, bude broj stanovnika po izbornim jedinicama. Moram reći da taj kriterij je bliže onome što je zapravo na tragu odluke Ustavnog suda. A on je rekao da imamo potpuno nevjerodostojni popis birača u kojima ima oko 500.000 birača više u popisu nego što je stvarno imamo punoljetnih građana u Republici Hrvatskoj. Dakle, popis birača ne može biti vjerodostojan kriterij. Broj stanovnika je znatno vjerodostojniji, iako i on u potpunosti ne. Ono što sam više puta predložio, a predložit ću ponovno i danas, to je da se odabere kriterij koji je zapravo po meni danas najbolji. A to je broj birača koji su glasali. Znači, stvarni broj birača koji su glasali u pojedinoj izbornoj jedinici, to bi morao biti kriterij. Naravno, to automatski znači da vi nećete imati jednaki broj zastupnika biranih u svakoj izbornoj jedinici i to je ono što, nažalost, pretpostavljam gotovo nitko od nas ne prihvaća u modelu profesora Pokosa. Mislim da smo jedinstveni i politolozi i ustavni pravnici u tome da taj model nije dobar, da on naprosto predstavlja svojevrsno, rekao bi, slaganje Lego kockica općina i gradova da dosegnete jednaki broj birača matematički u svakoj izbornoj jedinici. Ali izborne jedinice nisu Lego kockice. Izborne jedinice moraju imati racionalno utemeljenje u geografskim kriterijima, povijesnim, u slijediti upravne granice Republike Hrvatske. I mislim da smo jedinstveni u tome da one moraju slijediti granice županija i grada Zagreba i nadam se ne smiju više cijepati grad Zagreb niti u 4, niti u 3 izborne jedinice kao što se predviđa ovim modelom. Dakle, moramo slijediti ono što slijedi zapravo i odluka Ustavnog suda, na čemu naročito inzistira,
moramo slijediti preporuke Venecijanske komisije, a ako gledate europske države koje imaju više mandatne izborne jedinice, sve imaju model regionaliziranih izbornih jedinica. Praktički gotovo nitko osim Slovenije sa sasvim drugačijim modelom ima izborne jedinice u kojima se bira jednaki broj zastupnika. I vjerujem da je to ono oko čega ćemo biti jedinstveni u našim stajalištima i teško je vjerovati da zapravo će vladajuća stranka ili parlamentarna većina ili vlada prihvatiti model koji će biti potpuno suprotan i stajalištu Ustavnog suda i Venecijanske komisije i dobre prakse i iskustva europskih država i svih stručnih osoba ovdje koje sada svoje, koje zagovaraju drugačiji model. Što ste vi, gospodine, čuli ste to pitanje, kako vi gledate na to rješenje koje je bilo već na prihvaćenju? Pa, osim što smo ovdje, ja pretpostavljam da ukažemo na ovaj postupak kako se ušlo sa strane HDZ-a u cijeli problem i na probleme koji iz toga proizlaze, vjerujem da kad su posrijedi prijedlozi koji su u opticaju, a bilo to prijedlog profesora Pokosa ili nešto slično tome, ja mislim da se mi slažemo u nekoliko stvari. Prvo, da strogo gledano taj prijedlog i svi takvi prijedlozi ne zadovoljavaju odluku Ustavnog suda kojom je on ukinuo Zakon o izbornim jedinicama, pogotovo temeljne naglaske iz obrazloženja tog Ustavnog suda, ali to će kolege ustavni pravnici, mislim, puno bolje objasniti. Druga stvar je što svi ti prijedlozi naprosto ne garantiraju trajnost rješenja. Dokod smo mi unutar izbornih jedinica, mi to zovemo model 10x14, sa istim brojem zastupnika, to zapravo svaki put iznova će tražiti da se precrtavaju granice. Precrtavanje granica prije izbora je par excellence političko pitanje, to je nešto što ne možete prepustiti neovisnim tijelima. Puno bi bolje bilo da se zapravo trajno dogovori ili trajnije dogovori o granicama izbornih jedinica koje prate administrativnu podjelu zemlje, a onda bi prilagođavanje mandata svakoj izbornoj jedinici zapravo bio tehnički posao. To je ono što je zapravo jednom, čini mi se, i premijer rekao da je to tehnički posao. Da, svuda, ali ne u Hrvatskoj.